Evo, nadam se da ovo svjedočanstvo zaista, kako ste čuli, jest uistinu jako svjedočanstvo i da ćemo sigurno ponijeti puno toga dobroga iz ovoga. I kako smo čuli, vjerojatno bi gospodin Marino mogao o puno tih tema još govoriti, samo o Euharisti ili samo o ispovjedi ili samo o Gospi ili samo o anđelima, čuvarima i tako dalje. No, ima još jedna tema koju ću vam sada govoriti, a ona se zove prosvjetljenje savjesti. Čuli ste da vam to već spomenuo. Dakle, riječ je o tome kada čovjek stane pred Boga sa svojom dušom i kada sebe vidi onako kako ga sam dragi Bog vidi u svojim očima. Dakle, gdje ćemo vidjeti, svaka će duša vidjeti i ono dobro što je činila, ali one grijehe koje je duša počinila i kakve su sve posljedice ti naši grijesi donijeli i nama osobno, ali i bližnjima među kojima živimo i kojima smo činili neko zlo i neki grijeh. No, evo, riječ je zapravo o nečemu što se, kako to imamo zapisano u Svetome pismu, a i to su doživjeli i prorekli neki sveci, naši blaženici u Katoličkoj crkvi, da će se dogoditi jedno zajedničko prosvjetljenje savjesti cijeloga čovječanstva. O tome već imamo nešto zapisano i u Evanđelju i u knjizi Otkrivenja u Novome Zavjetu, ali posebno o tome kada se Gospa Isus ukazuje u posljednje vrijeme, sve više o tome govore. I vidite, kao što je u Starome Zavjetu, kako se približavalo, rođenje, utjelovljenje Isusa Krista, tako su sve više je Bog slao proroke koji su govorili tome narodu izraelskome da ih priprave na dolazak Spasitelja, Mesije, Sina Božjega. Vidite isto tako, sve su češća takva ukazanja Isusa, Marije i svetoga Josipa koji sve češće govore da će se dogoditi uskoro taj događaj prosvjetljenja savjesti. Stoga i ovo svjedočanstvo će nam biti sigurno dobar poticaj, a pogotovo sada ova tema o kojoj će gospodin Marino još nastaviti govoriti, zato ostanite, poslušajte, itekako je bitna, itekako je važna da budemo s time upoznati, da znamo kako će se dogoditi i kako da se pripremimo na to. Hvala lijepa. Yes, as Father was saying, illumination of conscience Da, kao što je velečasni rekao, prosvjetljenje savjesti is something like what happened to me during the ecstasy. je nešto poput onoga što se meni dogodilo u ekstazi. When I found myself at age 3, kada sam se našao u dobi od 3 godine and throughout my mystical experience, i kroz cijelo to mistično iskustvo, I was told by Jesus Isus mi je govorio that every human being, da svako ljudsko biće, before the soul comes out of the body, prije nego li duša iziđe iz tijela, in the moment of agony, u trenutku agonije, will go through an illumination of conscience. će doživjeti prosvjetljenje savjesti. That will be the most amazing opportunity for every human being To će biti nevjerojatna prilika za svako ljudsko biće to see the fullness of the truth, da vidi puninu istine, to understand the law of God, da razumije Božji zakon and to find true repentance, i da pronađe pravo pokajanje, to receive true mercy from God. da dobije pravo Božje milosrđe, pravo milosrđe od Boga. What is very sad about this Ono što je u svemu tome vrlo tužno is that many people that have lived a real dark life, jest da mnogi ljudi koji su živjeli u mračnom životu, even though they have the illumination of conscience, iako imaju, dožive to prosvjetljenje savjesti,
they reject God odbace Boga and get condemned. i onda završe u paklu. They themselves reject God. Oni sami odbace Boga. God never rejects anyone. Bog nikada nikoga ne odbacuje. He created every human being for salvation. On je svako ljudsko biće stvorio za spasenje. So when we are in the view of the perfect truth, Pa kada vidimo savršenu istinu, the illumination of conscience, prosvjetljenje savjesti, we will be outside time, bit ćemo izvan vremena. even though the soul still is in the body. Even though the soul is, Iako je će naša duša još uvijek biti u tijelu, but since the soul is coming out of the body, ali budući da duša počinje izlaziti iz tijela, is entering the spiritual realm, ona počinje ulaziti u duhovno kraljevstvo. and then you can see your whole life in an instant. Tada ćete u trenutku vidjeti cijeli svoj život. And you will know instantaneously I trenutačno ćete znati the result of all your life. rezultat cijelog svoga života. During this life, Tijekom ovoga života we are either ascending or descending. ili se uspinjemo ili se spuštamo. There is no other direction for the soul. Za dušu nema drugog smjera, trećeg smjera. So when we die, Pa kada umremo, we end up završimo as high as we ascended onoliko visoko koliko smo se uspeli or as low as we descended. ili onoliko nisko koliko smo se spustili. So when you are living in grace with God, Ako živite u milosti s Bogom, you are walking on the light. vi hodate u svjetlu. And if you are walking in the light I ako hodate u svjetlu and you die, i umrete, you will be standing in the light. stajat ćete u svjetlu. When you live in mortal sin, Ako živite u smrtnom grijehu, you are walking in the dark. hodite u mraku. And if you die walking in the dark, I ako umrete dok hodite u mraku, you will be standing in the dark. stajat ćete u mraku pred Bogom. And it is as clear as that. I to je potpuno jasno. We either belong to God Ili pripadamo Bogu, or belong to the devil. ili pripadamo đavlu. There is no middle line. Nema srednjeg puta. So the illumination of conscience gives us the fullness of the light of our life. Dakle, prosvjetljenje savjesti daje nam puninu svjetla našega života. And we have the opportunity to go towards God's mercy. I tada imamo priliku ići prema Božjemu milosrđu. When you live this life, Dok živite ovaj život, fighting every day to be of God, tako da se svakoga dana borite da budete Božji. because we know every day is a battle of conversion. Zato što znamo da se svakoga dana događa bitka obraćanja. Conversion of the heart. Obraćanja srca. So when we do that and we live like that, I dok živimo, ako živimo tako i ako činimo tako, and we die like that, i u tom stanju umremo, even though we may not have overcome all our weaknesses, iako do tada nismo prebrodili sve svoje slabosti, Jesus knows our hearts. Isus poznaje naše srce. So whatever we were lacking to fulfill, Sve ono što mi nismo uspjeli ispuniti, Jesus will fulfill for us. Isus će to za nas ispuniti. He will make us one. He will make us one.
On će nas dovesti u cjelinu. Because he knows that is all that we wanted, Jer on zna da smo mi to željeli. to be truly one with him. Da budemo jedno s njim. You know that Jesus taught us Isus nas je naučio that we should be one with him. da moramo biti jedno s njim. Be Christ-like. Budite kristoliki. And this is our aim as Christians, I to je naš cilj kao kršćana. to Christify ourselves. Da se kristificiramo, da budemo poput Krista. The reason Jesus gives us relics of uncorrupted saints Razlog zbog koje nam Isus daje relikvije neraspadnutih svetaca is to show us that it is possible to become another Christ. jest taj da nam pokaže da je moguće postati drugi Krist. Because those saints that live an uncorrupted body Jer oni sveci čije tijelo se nije raspalo is because they crucify their blood. They crucify their blood. jer zato što su oni uspjeli kristificirati svoju krv. And this is what the Eucharist will do. I to će učiniti Euharistija. The Eucharist is the blood and body of Jesus. Euharistija je tijelo i krv Isusova. So when we are faithful to God and we are receiving the nourishment of the Eucharist, Dakle, ako smo vjerni Bogu i ako primamo hranu u obliku Euharistije, the Eucharist is constantly making our blood that is sinful ta Euharistija neprestano našu griješnu krv making it and turning it into good blood, pretvara u dobru krv. purifying our blood, Ona pročišćuje našu krv. making it Christian blood. Dakle, pretvara je u kršćansku krv, Christifying our blood. u kristoliku krv. Ona kristificira našu krv. And this is an amazing way of seeing our Christian life. To je neopisiv način gledanja na naš kršćanski život. If you look at yourself with sincerity, Ako iskreno pogledate sami sebe, inside yourself, u sebe, and ask God to show you who you are inside, i zamolite Boga da vam pokaže kakvi ste iznutra, the Holy Spirit will give you the clarity to see yourself. Sveti će vam Duh dati jasnoću da vidite sebe. It's very important to do this as often as we can, Vrlo je važno ovo činiti što češće možemo. because when we die, Zato što kad umremo, what is left of us ono što od nas ostaje, is what is inside us. jest ono što je u našoj nutrini. So we have to look inside Dakle, moramo gledati u sebe to see who is there i vidjeti tko je to u našoj nutrini. and how are you inside there. I kakvi ste vi u toj nutrini. That is the only way to prepare your soul for the afterlife. To je jedini način da pripravite svoju dušu za zagrobni život. There are prophecies Postoje proročanstva that tell us that there's going to be an illumination of conscience for all humanity. koja nam kažu da će se dogoditi prosvjetljenje savjesti za cijelo čovječanstvo. I know that if this prophecy happens, Znam, ako se to proročanstvo ostvari, I'm sure the only way it could happen siguran sam da je jedini način da će se to dogoditi is that all of humanity at once jest taj da cijelo čovječanstvo odjednom will be in an ecstasy. uđe u ekstazu.
Because if you have an illumination of conscience in a natural state, Zato što ako vam se dogodi prosvjetljenje savjesti u prirodnom stanju, you will die of pain. umrli biste od boli. There's no way you can bear with it. Nije moguće to podnijeti. You notice how we hide our conscience Već ste vjerojatno opazili kako mi skrivamo svoju savjest when we commit a sin. kada počinimo neki grijeh, When we do something wrong, kada učinimo nešto loše, we have an astuteness onda postanemo vrlo oprezni, to shut down consciousness. postanemo vrlo, kako bih rekla, gorljivi da svoju savjest zatvorimo. But when we don't have this flesh anymore, Ali jednog dana kada više ne budemo imali ovo tijelo, all we have is our conscience ostaće nam samo naša savjest. and no way to hide it. Neće biti načina sakriti je. So that's why it's better to learn how to be conscious of our inner life now. Zato je bolje sada već naučiti kako biti svjestan svoga unutarnjeg života. Amen. Amen.